Dobar dan, moje ime je Nenad iz Autozubaka. Ispred nas se nalazi Volkswagen Up 1.0 troja vrata. Vozilo je 2018. godina, 60 konjskih snaga i trenutno ima 167.600 km. Od dodatne opreme izdvojili bi prednja svjetla za maglu, retrovizori lakirani u crnu boju, krov lakiran u crnu boju. Vozilo također ima kompletno zatamljena stražnja stakla. Na vozilu, osim sitnih tragova korištenja, nisu vidljiva veća oštećenja. U unutrašnjosti vozila, vozilo je opremljeno sa sjedalom vozača po visini, bočnim zračnim jastucima, vozilo posjeduje ručni klima uređaj i vozilo ima dodatni punjač za mobitel. U prtljažnom prostoru imamo stražnju klupu koja je djeljiva 60-40. Za više informacija o vozilu posjetite najbližu poslovnicu Autozubaka ili nas kontaktirajte na 0800 5432.